Nastavljamo testirati od Parkside-a mješač, pa smo za tu prigodu kupili novi nastavak, ovaj put malo uži od onog originalnog. Ovo je nastavak za mješač za boju, žbuku i beton njemačkog proizvođača Kolomixa, plaćen 30 eura u Solingrađe. Ovdje kaže da ima snagu 1000 W i do 700 okretaja u minuti, da se koristi za posude od 15 do 25 kg i da je navoj M14. To je znači ovaj sa ravni navojem i sa maticom za vršetku, za držak kontru kad se steže. I po specifikaciji kaže da diže materijal koji miješa prema gore. Znači ovo su te lopatice, iako je smjer kretnje ovaj, on podiže materijal uvis. Da se tiče promjera ovog okruglog dijela, on iznosi 12 cm, a i ove lopatice ga prate u toj širini. I idemo mi njega sad probati da vidimo kako se ponaša u praksi. Rukom smo ga zavidali u mješač, a kad smo ga pokušali dotegnuti, izgleda da ovi od Parkside-a ključevi su mrvicu premaleni. Trebao bi broj veći, međutim odlučili smo ne gubiti vrijeme na to, nego staviti ga u pogon i on će sam sebe u stvari dotegnuti kad počne raditi. Idemo u pogon sa njim. Zatim 6.10. Pokazao se odličan za raditi sa njim, lagano se radi, ne prska okolo i što je najvažnije, nema nikakvih grudvica unutra, sve dobro izmiješa, samo treba malo vremena posvijetiti tome, malo gore, malo dolje, malo u stranu i odradi on svoj posao. Peremo ga odmah u vodi dok je svjež još materijal.